Ustavni sud je utvrdio da je pravo na pobačaj koje proizlazi iz zakona koji je donesen davne 1978. godine u skladu sa Ustavom. To je prva konstatacija. Druga je rekao, ako bi se donio nekakav zakon koji bi išao na tragu ukidanja prava na pobačaj, da bi Ustavni sud po službenoj dužnosti to ukinuo jer je to suprotno Ustavu. Treća stvar, dugo sam u ovom Saboru, 18 godina što u Vladi, što u Saboru, niti jedna ozbiljna politička opcija, da ne govorim o najvažnijim mainstream strankama, nije predložila akt, nije predložila zakon kojim bi se ukinula mogućnost pobačaja, odnosno abortusa u Republici Hrvatskoj. Prema tome, ne vidim pri činjenici da je u Hrvatskom saboru prije svega par mjeseci utvrđena podjela, značajna podjela, i pri toj podjeli je veći broj zastupnika bio protiv ažuriranja samog zakona o prekidu trudnoće, da je sada oporbi u ovom trenutku potrebno inzistirati i uvjetovati onima koji su spremni pružiti ruku da donesemo, izmijenimo Ustav kako bismo doista uredili na višoj razini pravo građana da odlučivaju u pitanjima važnosti za državu i lokalnu samoupravu, nego koristiti trenutak kako bi nas ucijenili i onda ne bi prihvatili čak niti ono što je, zašto su prije par mjeseci rekli da je to doista postoji suglasje i njihova suglasnost, pa onda i opći konsenzus oko donošenja izmjena Ustava i Ustavnog zakona, Ustavnom sudu.